Znači, 28-godičak je dobio krhotinu bombe u tijelo. Zatim, ozlijeđen je 29-godišnjak i 63-godišnjakinja. Ozljeda se dogodila u Osijeku, gdje je 29-godišnjak aktivirao raketu za vatromet u sobi. U nekoj metalnoj posudi, da je to bilo u nekom staklenom kontejneru, vjerojatno bi bilo možda i mrtvih. A sigurno teško ozlijeđenje, puno sve što se oko toga dešava. To su zapravo najčešće ozljede od tih pirotehnike iz kućne radinosti i od pirotehnike koja se nije aktivirala, također poseban oprez. Ako se pirotehnika ne aktivira, ne idite blizu nje, sad čekajte valjem pola sata, zalijte hladnom vodom. I poruka svim roditeljima da budu odgovorni, da budu pravi primjer svojoj djeci, da ih upozore kolika je moć pirotehnike, jer kako smo u onom jednom spotu koji ste sigurno na svim televizijama i radijama čuli, pirotehnika, pirotehnička sredstva nisu igračke, mogu ostaviti ozbiljne tjelesne ozljede i na one koji koriste, ali i one koji prate to što se dešava. Jučer sam pročitao podatak da 48 gradova i mjesta u našoj zemlji se odlučilo proslaviti, dočekati novu godinu bez pirotehnike, ali sa svjetlosnim efektima koji također imaju svoju čar, ali nemaju tu opasnost koja prijeti od pirotehnike. Nikad neće biti dovoljno pokazivati, pričati i govoriti o opasnostima pirotehnike, ozljedama već većina ljudi zna, čuje, pročita i ovi rezultati koje smo postigli djelujući posljednjih 10 ili 15 godina, čak mislim, nas vesele i u javnozdravstvenom sustavu, naše kirurške ekipe su spremne uvijek prihvatiti pacijenti i rješavati najteže slučajeve koji se mogu desiti ozljedama pirotehničkih i minsko-eksplozivnih. Mi smo na terenu, obilazimo sva područja. Danas je prvi dan službeno prodaje pirotehnike za građane. Dakle, moguće je od danas do 1.1. nabaviti pirotehniku, a njena uporaba je dakle dozvoljena samo 27. prosinca do 1. siječnja. To je tih 6 dana. Znači, građani ne smiju upotrebljavati pirotehniku osim razreda F1. To su prskalice, žabice i ostalo tokom cijele godine, a ova pirotehnika je dozvoljena samo od 27. prosinca.